Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, dobrodošli u Otvoreno. Protekla je godina bila najtoplija do sad, čemu su pridonijele neviđene globalne temperature u njezinoj drugoj polovini. Time je 2023. prestigla 2016. do tada najtopliju godinu otkad se provode mjerenja. Zabilježen je porast od 1,5 stupanj u odnosu na predindustrijsko doba. Kritični pokretač neuobičajenih temperatura zraka bile su iznimno visoke oceanske površinske temperature. Klimatski rizici sve su veći. Kakve opasnosti prijete čovečanstvu u budućnosti ako ozbiljno ne shvatimo s čime se suočavamo? Gosti večerašnjeg Otvorenog su doktor znanosti Ivan Gitler, glavni ravnatelj Državnog hidrometeorološkog zavoda. Dobro večer. Doktorica znanosti Branka Pivčević-Novak, vede ravnateljice Uprave za klimatske aktivnosti Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja. Dobro večer. Akademik Mirko Orlić, klimatolog i oceanograf, geofizički odsjek Prirodoslovno-matematičkog fakulteta u Zagrebu. Dobro večer. Te izvanredna profesorica, doktorica znanosti Ivana Herceg-Bulić, voditeljica Centra za klimatološka istraživanja PMF-a u Zagrebu. Dobro večer. Dobar večer, dobrodošli u Otvoreno. Evo, za početak, isto pitanje za sve vas u studiju, svaki sa svog motrišta. Kako ste klimatološki, meteorološki doživjeli proteklu godinu prema danas objavljenom izvješću programa Copernicus kojeg financira Europska komisija? Očito da nam protekla godina i nije baš bila naklonjena. Mislim da ste izvrsno naglasili na uvodu da smo imali jednu anomalno visoku godinu u smislu temperature. No, osim ovih visokih oceanskih temperatura, zapravo primarni razlog zašto imamo tu tendenciju sve toplih i toplijih godina je porast stakleničkih plinova, njihove koncentracije. A oni rastu u atmosferi zato što i dalje smo civilizacija koja u najvećoj mjeri ovisi o ugljenu, nafti i plinu, uništavamo i dalje šumski pokrov. Kad gledamo Hrvatsku, ja bih možda tu izdvojio, osim tog porasta temperature, koji je na području čitave Hrvatske bio kategoriji vrlo toplo i ekstremno topao, bilo nekoliko tih posljednjih pojedinačnih ekstremnih događaja, kao što je bila oluja u Zagrebu u srpnju, kao što su bile onda poplave u kolovozu. Takvi događaji su sigurno testirali čitav onda sustav, našu otpornost, koliko smo prilagođeni na klimatske promjene i one iz godine u godinu sve više i više testiraju naše sustave i obrane od poplava i obrane od požara i naše sustave za prognozu. Zapravo se na ove vremenske ekstreme sve više i više navikavamo. Oni su postali uobičajeni, nažalost. Pa evo, kada govorimo o klimatskim promjenama, onda treba znati da postoji velika interes globalne javnosti da se nešto poduzme po tom pitanju, pa i ova prošlogodišnji događaj koji meni, recimo, koji se bavim kao uprava za klimatske aktivnosti, znači bavimo se uspostavom politika koje će promijeniti trend porasta emisije stakleničkih plinova i koje će utjecati na to da Hrvatska se obrani od rizika i ojača otpornost na klimatske promjene. Pa meni je recimo interesantan globalna konferencija o klimi koja se dogodila u Dubaju, na kojem su konačno čelnici i svi mi uspjeli do ipak neke ciljeve koji su konkretniji usvojiti. To su veliki pregovori bili i to nisu jednostavne stvari, jer da bismo mi, ovo što je Ivan rekao, smanjili emisiju stakleničkih plinova, to znači u stvari transformaciju cijelog našeg društva. I to nije samo lokalno karakter i da će to samo Europska unija napraviti, naravno. To je stvar globalnih dogovora. Tako da je svaki dogovor koji ide u tom pravcu je jako važan za sve nas i mi, naravno, kao Hrvatska, dajemo svoj doprinos u zajedničkim europskim ciljevima smanjenja emisija. Istovremeno, dakle, radimo na prilagodbi klimatskim promjenama. Gospodine Orliću, u Kopernikusovu izvještaju može se posebno pročitati da su kritični pokretači neuobičajenih temperatura zraka u prošloj godini bile neviđeno visoke temperature površine oceana. Što se zapravo tu dogodilo? Zašto se ocean posebno zagrijava? Vratio nam se zapravo onaj fenomen El Niño? Da, točno, to je El Niño.
Dakle, to je pojava izuzetno visokih temperatura u području Pacifika, ali treba naglasiti, to je prirodna pojava, dakle, to nije antropogena pojava, međutim, kad imate takvu pojavu... Nije uzrokovana stakleničkim plinovima. Ne, to je prirodna pojava koja postoji stotinama godina, ali kad se dogodila u ovakvoj situaciji da imate globalno zatopljenje i onda dođe taj porast temperature zbog El Niña, jel onda imate dodatno zatopljenje na cijeloj zemlji. Ali neovisno o tome, o El Niño je bilo jako puno toplinskih valova u moru. I znamo za ove toplinske valove u atmosferi, ali postoje i toplinski valovi u moru. Bilo ih je u Sredozemlju, imali smo visoke temperature u Jadranu, sjetite se, mjerilo se čak 30 stupnjeva na Mljetu, ali to je u unutrašnjem jezeru. Međutim, i na otvorenom Jadranu 27, 28, vrlo visoke temperature. Kako oni nastaju, zbog čega? Mislite, toplinski valovi u samom moru, to zbog djelovanja sunca ili ipak veze ima sa određenim zagađenjem koje proizvodi čovjek? Dakle, imate ulaz topline u sustav, koja onda dijelom odlazi u more, dijelom se zadržava u atmosferi, ali zapravo veći dio, 90% viška topline ide u more, znate. Dakle, to doprinosi toplinski valovima, ali onda i specifični uvjeti u moru, stagnantne situacije bez jakog strujanja, bez jakog miješanja itd. Tako da je bilo tih toplinskih valova, a oni jako utječu na živi svijet u moru, tako da je to... To nije nevažno. Ne? I druga stvar po kojoj ću ja pamtiti, to je vaše izvorno pitanje bilo, jel? 2023. je da se porast morske razine počeo očitovati kod nas u Jadranu. Tako da smo imali, dakle, uz podizanje morske razine imate neke situacije kad dolazi do poplava i mi smo imali krajem listopada, početkom studenog, 4 poplave u nizu. Svakih par dana, unutar 10 dana, razina mora je toliko porasla da je bilo poplavljeno naše priobalje. Tako da ste imali takve situacije, recimo na Cresu, ja sam posle toga bio na Cresu, ona jezgra Cresa, koja je iz doba renesanse, ona vam je otprilike na metar nadmorske visine. A sve su ove poplave bile preko metra. Prema tome, oni su imali 4 puta poplave unutar 10 dana. I naravno, počeli su se pitati što dalje. Na Arktiku je, ako se ne varam, prošla godina, odnosno prošlo ljeto, bilo najtoplije. Ta masa arktičkog leda zapravo se sve više smanjuje. Voda odlazi u oceane. Koja su zapravo područja? Vi ste spominjali neka područja u Hrvatskoj koja su ugrožena. Koja su područja u svijetu posebno ugrožena? Jel možemo stvarno strahovati da ćemo u budućnosti imati nekakve potopljene priobalne gradove? Ako je riječ o podizanju morske razine, da. Inače, kad govorite o ledu u moru, on ne doprinosi podizanju morske razine. Taj je već u moru, znate. Aha. Nego to vam je Grenland, Antarktika i ledenjaci na kopnu. Oni podižu morsku razinu. A inače je točno, da, imat ćemo neke takve procese u našim gradovima. I moram reći, kad sam bio u Cresu, onda sam čuo na okruglom stolu jednu neobičnu riječ koju moram i ovdje kontestirati. A to je da jedna sudionica okruglog stola rekla da kakve god se prilagodbe tamo radile, one moraju biti reverzibilne. Moj komentar je bio da je to se ne može očekivati. Klimatske promjene nisu reverzibilne. One su irreverzibilne, znači oni idu u jednom smjeru i naša prilagodba njima mora biti isto takva. Nema povratka na staro. Nikad više renesansno vrijeme u Cresu neće biti. Vi ste voditeljica Centra za klimatološka istraživanja PMF-a u Zagrebu. Što ste vi, vaši studenti, u stalnom ste kontaktu, posebno, recimo, možda zaključili krajem ove godine što se sve događalo, što se posebno zabrinjava? Pa zapravo, po čemu ću ja pamtiti ovu godinu 2023. to je da se zaista u punom jeku pokazalo da je klima postala klima ekstrema. Nažalost, i mi smo u Hrvatskoj tome svjedočili i oboreni su ne samo toplinski ekstremi, nego i što se tiče vjetra i oborine. I upravo nas je samim time, ja bih rekla, klimatski sustav upozorio na ono što nas čeka u budućnosti i na što se moramo pripremiti. Pokazao nam je koliko smo zapravo ranjivi. I to je ono što ja pokušavam, pogotovo kroz nastavi, kroz i praktični rad sa studentima, da prepoznaju koje su to osjetljive točke na koje posebno moramo paziti, što nas čeka u budućnosti i možemo li se ikako obraniti od takvih novih klimatskih uvjeta koji nas očekuju. Evo, možete li biti možda konkretniji? Koje su to posebno osjetljive točke? Na što upozoravate svoje studente? Pa ono što svakako bilo koji aspekt, ja bih rekla, ljudskog djelovanja je dotaknut klimatskim promjenama. Naprimjer, gradovi u kojima živimo, znamo da veliki broj stanovništva živi u gradovima. Gradovi su posebno ranjivi na klimatske promjene, ne samo zbog povećane temperature, odnosno toplinskog opterećenja koje se javlja u gradovima, nego i zbog urbanih poplava. I znamo da velike količine oborine gradovima prijete upravo zbog toga što kanalizacijski sustav i nedostatak zelenih površina
učine to da ta oborina nema kuda otjeći i jednostavno se stvaraju poplave. Sa druge strane, vidjeli smo i danas, odnosno prošle godine u našim gradovima, da jaki vjetar, pogotovo tuča i takva nevremena mogu ozbiljno naštetiti, ugroziti čak i ljudske živote i naravno nanijeti velike materijalne štete. Sa druge strane, i poljoprivreda je ugrožena, sa jedne strane visokim temperaturama vidimo i uočavamo da se vegetativni periodi mijenjaju, da se jednostavno mijenja kako biljke reagiraju na nove klimatske uvjete. Suše nam jako prijete s jedne strane, sa druge strane višak oborine, odnosno kada imamo poplave. Tako da bih ja rekla da postoji niz tih sektora u kojima smo vrlo ranjivi i o kojima moramo dobro razmisliti i vidjeti kako se možemo pripremiti. Jasno. Prošla je godina bila za 1,5 stupanj Celzijeva toplija u odnosu na predindustrijsko razdoblje. Što zapravo ta činjenica govori vama klimatolozima? Koliko je ta činjenica u ovom trenutku zabrinjavajuća za čovječanstvo i znači li to zapravo da krećemo prema možda zatopljenju od 2 Celzijusa? Ovako bih rekao, činjenica da su se počele pojavljivati godine koje su evo između 1,4 i 1,5 toplije od tog predindustrijskog razdoblja, tu se često misli na kraj 19. stoljeća kao neku referentnu točku, nije iznenađujuća. Evo, akademik Kolić često zna govoriti kada je pisao neke članke početkom 90-ih, već su tada postale, čak i ranije, projekcije koje su govorili da za 20-30 godina doći ćemo u svijet koji će biti puno topliji nego što je bio tada. Vrlo često se u nekakvim raspravama spominje Pariški sporazum, jedan od kopova koji je prije nešto više od 7-8 godina bio održan u Parizu. I tamo je prvi put politički formuliran taj cilj. Pokušajmo zadržati zagrijavanje planeta unutar 1,5 stupnja, ali u srednjem smislu. Znači, želimo doći u nekakvu klimu kroz 20-30 godina kada će srednjak u tom razdoblju biti će biti 1,5 stupanj. Nama se sad dogodilo da nam se pojedinačne godine približavaju tom cilju, tako da još nismo u tom smislu probili pariški cilj. Ukoliko naše emisije stakleničkih plinova i onda promjena kemijskog sastava atmosfere bude nastala ovakvim tempom, mi ćemo taj prvi cilj u pariškom sporazumu probiti za 10 godina, tijekom 2030. I možda ste ispravno naglasili da iako i dalje postoji volja i želja da ostanemo unutar tih 1,5, s druge strane nismo dovoljno brzi u dekarbonizaciji, bježi nam taj cilj i već polako moramo brinuti, ok, hoćemo li i ovaj drugi cilj od 2 stupnja uspjet zadržati. Danas svijet emitira otprilike 40 milijardi tona CO2, 35 milijardi tona od ugljena, nafte i plina, još 5 milijardi tona to kako koristimo zemljište. I to je samo jedan glavni staklenički plin. Imamo još i metan i druge plinove. I procjene su, ako nastavimo ovakvim tipom gospodarstva i društva i dalje, nama će pobići 1,5 i 2 i zapravo doćemo u svijet koji je gotovo 3 stupnja toplije od prosjeka. E sad tu dolazimo do pitanja onih ljudi, odgovornih ljudi na ovom našem planetu koji imaju određenu moć u rukama. Shvaćaju li oni zapravo što se događa? Jesu li oni voljni napokon pokrenuti tu ključnu dekarbonizaciju, prijeći s fosilnih goriva na obnovljiva goriva? Jesu li oni u šakama možda fosilnih lobija? Pa gledajte, sama riječ tranzicija je teška riječ. I nije jednostavno sigurno napraviti takvu preobrazbu društva koji će paradigmu korištenja fosilnih goriva zamijeniti tako jednostavno s drugim. To je, ja mislim, svakome jasno. I tu, da, teški su pregovori. Kako i kada i na koji način i kojim instrumentima. I kako ta tranzicija da bude pravedna, ne ostavljajući nikoga sa strane. Znači, koga će pogoditi najviše. Ja? To su sve rasprave koje se vode kako na visokoj razini, kad smo na pregovorima globalnim, a jednako tako se vodi i na europskoj razini, a naravno i na nacionalnoj razini. Mi sad na europskoj razini smo kao zajednica država donijeli cilj da ćemo postati klimatski neutralni kontinent. Znači, neto emisije stakleničkih plinova. To su ozbiljni ciljevi i čitav niz politika ide u tome da se to prilagodi i da bude zaista naravno pravedna tranzicija. Tako da mi evo imamo kao uprava, vodimo dakle tu strategiju integriranog klimatskog i energetskog i klimatskog plana.
To je strateški dokument ove države koji u stvari tu ambiciju i obvezu koju Hrvatska ima u okviru zajedničkog cilja europskog mora pretočiti u realnost, mora pretočiti u mjere sektorima, pregovarajući i sva sredstva koja ima na raspolaganju. To je najvažnija stvar. Dakle, moraju, svaki javni euro mora biti uložen među ostalim u klimatske ciljeve. Akademiče, ne želim umanjiti važnost klimatskih konferencija. Mi ih u medijima posebno pratimo, rado o njima izvještavamo o zaključcima. Kakva korist od tih klimatskih konferencija ako se ništa ne pomiče nabolje? Pa ja bih rekao, na papiru se uvijek nešto mijenja, ne? I ide sve bolje. Trpi svašta. Recimo, ja sam bio ugodno iznenađen krajnjim rezultatom ove zadnje konferencije, kad je krenula, bila je, kao što znate, u državi koja jako visi o fosilnim gorivima i predsjedao je čovjek koji je jako uključen u to. Meni se činilo da nema šanse da se išta tamo iznjedri, osim eventualno nekakav geoinženjering. To znači da vi i dalje koristite fosilna goriva, ali da razvijete neku tehnologiju izvlačenja ugljikovog dioksida iz atmosfere. Međutim, na kraju je to ispalo puno bolje na papiru. Jel? Znači, rečeno je da treba smanjivati korištenje fosilnih goriva. I meni je to bilo ugodno iznenađenje u takvim okolnostima. Možda se radi o tome da su ljudi koji su bili tamo dovoljno čvrsto pregovarali, da su uspjeli uvjeriti eto i domaćina da to treba napraviti. Ali u sve te dogovore na papiru imate jedan ultimativni test. A to je ona čuvena krivulja, sigurno su vidjeli, znate, onu krivulju koja prikazuje koncentraciju ugljikovog dioksida koja se mjeri recimo na Havajima, pa onda ima nekakve male godišnje oscilacije, ali ide gore, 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 gore. Ne? I prema tome, gledajte, sad je već 10 godina od Pariškog sporazuma. Kad pogledate krivulju, na njoj se ne vidi ništa. Ona lijepo ide gore i čak u ovome što smo danas dobili ovo priopćenje, jasno piše da je koncentracija ugljikovog dioksida ove godine rekordno visoka, da je 420 skoro ppm-a. Ja? Prema tome, ja ne znam što reći, ja ne znam dovoljno o politici da bi razumio mehanizme donošenja odluka. Jasno mi je da je cijeli sustav strašno trom i morate cijeli svijet okrenuti. Ali mi se čini da unutar toga da bi trebali sami za sebe donijeti svoje ciljeve i probati ih ostvariti. Pa ako će drugi dobro, ako ne, još bolje. Sustav je trom, ali mi nemamo previše vremena. Ja sam samo se nadovezati na ovaj komentar. Činjenica je da na globalnoj razini rastu na koncentraciji, čak nam i emisije rastu. Istina, puno sporije nego recimo prije 10-20 godina, ali kad gledamo Europsku uniju, ovaj cilj u kontinentu koji će biti neto nula u smislu emisije CO2, ja mislim da je izvediv. Europska unija je jedna od rijetkih točaka u svijetu gdje stvarno neke od tih mjera politika koje primjenjuju ipak imaju rezultata i ukupne emisije recimo u 2022. godine su 5-6% manje odnosno na prethodnu godinu. Tu je dijelom pridonijela i geopolitička situacija, neki problemi na istočnim granicama Europske unije, ali dojma sam da kad govorimo o Europskoj uniji, ipak se neke stvari događaju, nisu samo na papiru. Da sada zaustavimo emisiju svih stakleničkih plinova, bi li to naglo zaustavilo klimatske promjene? Pa nažalost ne bi. Ono što upravo znamo, to je da je klimatski sustav trom kao takav i da sada upravo smanjimo, odnosno u potpunosti ukinemo stakleničke plinove, nažalost klimatski sustav je poremećen i mi bismo i dalje živjeli u nekoj klimi kakva nam zapravo ne odgovara. Tu pogotovo opasnost se vidi o otapanju leda, jer znamo da led kada se jedan puta počne topiti, onda je to proces koji traje, kojima zapravo treba tisućljeća da bi se on ponovno oporavio. Sa druge strane, ta toplina koja je jednostavno akumulirana u klimatskom sustavu, mi ne možemo jednostavno nju maknuti. Prema tome, nećemo moći se vratiti na staro, mislim da je to i profesor Orlić također spomenuo prije, ali to nas zapravo ne treba demotivirati u našim nastojanjima da ublažimo naš utjecaj na klimu i na klimatski sustav općenito. Znači, mi smo već prošli tu točku bez povratka, akademiče. Ja ne bih rekao, ali sam htio reći nešto drugo. A to je da, neovisno o cijeloj priči o klimatskim promjenama i tako, ali ovaj recentni rat u Ukrajini nam je pokazao da su fosilna goriva sredstvo ucjene. Mm-hmm. I čak ako potpuno eliminirate interes za klimatske promjene, ako se zemlja može učiniti neovisna o njima, a to znači otpornom na takve ucjene, ja mislim da je napravljen dobar posao. Prema tome, ako Europa to uspije napraviti, ako to Hrvatska uspije napraviti, to je dobro. Da, i to je ono što bi, na to da se nadovežem, dakle, ta zelena tranzicija, u stvari mi moramo doživjeti kao ona koja nam daje šansu da budemo konkurentniji, da konačno na kraju krajeva razdvojimo naš gospodarski rast od degradacije okoliša. To je onaj decoupling
fenomen kojem mi težimo. Jel? Znači, mi govorimo danas ne samo o klimatskoj krizi, govorimo o trostrukim krizama, krizama onečišćenja i kriza i krizi pada bioraznolikosti. To su povezane krize, globalne krize. Vi ćete naći u svim dokumentima UN-a o triple global crisis. Dakle, to su teme koje su par excellence, svugdje prisutne, naravno ovise o čelnicima, a tu je Evropska unija zauzela jaku poziciju u klimatskom pregovaranju i tu smo svi na tom tragu, jer mislim da ipak je svijet svjestan jako dobro što se događa, pa evo imate situacije koje su vrlo jasne i vidljive svima po cijelom svijetu i onim razvijenim zemljama koji već se brinu kako će sanirati štete koje nastaju od klimatskih promjena. Ajde, kad već govorimo o tim kriznim situacijama, možda da prokomentiramo i ovu najnoviju kriznu situaciju u Njemačkoj. Poljoprivrednici su zapravo na neki način na svojim prosjedima paralizirali Njemačku zbog toga što je vlada htjela ukinuti subvencije na fosilna goriva. I vidite što se događa. Dakle, poljoprivrednici blokiraju državu. Da, to je nažalost ad hoc uvedena mjera, pa onda nam pokazuje cijelu dimenziju problema koje u društvu naravno postoji i ta ovisnost o subvencijama fosilnim gorivima. Mi govorimo u COP-u, dakle na globalnoj konferenciji smo usvojili postepeno ukidanje subvencija. Jel? Ovo mjeru koju su Njemci morali napraviti iz drugih razloga je u stvari jedna brza mjera kojom su trebali u proračunu intervenirati. Da, treba vrlo pažljivo balansirati mješavine mjera i da bude ta tranzicija pravedna, da se ne događaju ovakve situacije. Jel? To je apsolutno, da. Evo, zanima me vaše mišljenje. Koliko smo mi zapravo daleko od te ugljične neutralnosti? Je li to ostvarivo, recimo, za našeg života, za života našeg djece, ili je zapravo u nekakvoj konačnici ipak neostvarivo? Mislite kao kontinent, kao... Kao svijet. Pa kao svijet ja ne bih očekivala da ću ja doživjeti tu ugljičnu neutralnost. Za svoju djecu se mogu naravno nadati da hoće. Za unuke nadam se da je to izvedivo. Ono što mislim da je potrebno je promijeniti društvo. Mi jednostavno kao društvo smo naučili živjeti, pogotovo ja bih rekla u Europi postoje mnogo siromašnija društva, ali mi smo naučeni na jedne određene blagodati i komfor koji nam zapravo pružaju ti izvori energije koje nemilice, općenito resurse koje nemilice koristimo na zemlji. Ono što moramo promijeniti sebe i to je da bismo upravo i prihvatili promjene koje nam se na neki način možda i nameću od donositelja odluka ili od određenih politika i slično. I upravo tu je važno utjecati i na mlade ljude i kroz školovanje i kroz općenito obrazovni sustav da svi postanemo, ja bih rekla, svjesni našeg učinka na okoliš i da nam zapravo okolišne teme i klimatska budućnost postanu jedna od najvažnijih pitanja na kojima ćemo mi zapravo inzistirati. I to je jedini način kako ja mislim da možemo uspjeti nešto napraviti. Gospodine Gitler, klimatske su se promjene itekako zahuktale. Zapravo bi sad mi trebali pronaći taj učinkoviti model prilagodbe na te klimatske promjene. Na što ćemo se mi sve trebati prilagođavati, primjerice u sljedećem desetljeću? Ja znam da kao klimatolog nemate kristalnu kuglu da predvidite što će se sve dogoditi, ali što bi nam se moglo dogoditi ako ta globalna temperatura, globalno zatopljenje krene prema 2, 3 ili 4 stupnja Celzijevih? To pitanje direktno utječe recimo na funkcioniranje tijela kojeg ja vodim, DHMZ. Zašto? Zamislimo svijet u kojem nema klimatskih promjena. To bi također bio svijet u kojem se pojavljuju i poplave, u kojem možda svakih par godina bude veliki požar na nekom od hrvatskih otoka. To je svijet u kojem se pojavljuje i suša na području Slavonije. To je svijet u kojem možda bi imali ovako oluju u Zagrebu, ali nešto slabiju. Sa klimatskim promjenama se povećava frekvencija tih događaja, učestalost. One su sve češće, sve su kraća razdoblja između pojedinih tih ekstremnih događaja. Što to zapravo ću reći? Želim reći da smo mi razvijali sustave za prilagodbu na klimu već puno ranije. Danas u Hrvatskoj postoji solidan sustav, recimo, upravljanja rizicima od poplava. Koordiniraju ga Hrvatske vode, imaju nasipe, brinu oko tog sustava. U Hrvatskoj danas postoji sustav koji brine o riziku od požara. Hrvatska vatrogasna zajednica koja brine i organizira na terenu obranu sa hrvatskim šumama, čiste prolaze i slično.
Mi na DHMZ meteorolozi i klimatolozi smo zaduženi da imamo što bolje točnije prognoze vremena, tako da znamo da dovoljno rano upozorenja na opasne neke vremenske situacije ili da možemo izraditi neku solidnu procjenu kolika je frekvencija nekakvog događaja iz naših mjerenja. Sa klimatskim promjenama nam ti događaji sve više se češće javljaju, prvenstveno u ovom dijelu toplinskih opterećenja. Mm-hmm. Nešto što se pojavljivalo jedanput u 50-ta godina, sad nam se pojavljuje svaki 10-ta godina u prosjeku. Mm-hmm. Ne svake godine, ali puno češće. Mm-hmm. U tom smislu će klimatske promjene i sljedećih 10 godina, sljedećih 20 i 30 podizat napetosti u našem društvu. Mm-hmm. Sve češće ćemo morati aktivirati naš sustav obrane od poplava, sve češće sustav obrane od požara. Meteorolozi će imati pune ruke posla. Javljaju se još tu dodati nekakvi efekti. Evo, doktorica Pičić-Novak je spomenula probleme u bioraznolikosti. Postoji rizik i dolaska nekih novih vrsta i u naše more i na kontinent, nekih novih bolesti. Treba ćemo imati dovoljno brze sustave koji će detektirati takve pojave. Komarci su recimo zanimljivi. Mm-hmm. Imamo nekakve bolesti koje su dugo godina bile u području tropa, Egipte i slično. Svake godine se prati kako se granica pojava tih bolesti kojima su komarci vektori, ide sve prema mm-hmm. sjeveru, zato što smo topli i kišni. Evo, tu bi možda se zaustavio i rekao da sustavi koje imamo, moramo i dalje u njih ulagati, moramo nalaziti stručnjaka koji će htjeti raditi, koji će htjeti brinuti tih sustava i čeka nas pune ruke posla. Nastavno na ovo što je gospodin Gitler rekao, moram kazati da je Hrvatska prije, ispravite me ako griješim, čini mi se 3 godine, usvojila strategiju prilagodbe klimatskim promjenama. E, daje li prave odgovore na sva ova pitanja koja je postavio gospodin Gitler, na sve ove posljedice koje su moguće? Da, mi smo kao ministarstvo i kao upravo pokrenuli izradu te strategije, odnosno analizu utjecaja i rizika Hrvatske od klimatskih promjena. Dakle, tu smo cijeli tim znanstvenika bio uključen u rad na toj strategiji. Po cijeloj Hrvatskoj smo surađivali sa raznim dionicima u društvu, uključujući i medije, ali naravno i struku iz vodnog sektora, iz energetike, iz svih šumarstva. Ne bili smo vidjeli koji su stvarni rizici u Hrvatskoj od klimatskih promjena. Pa smo napravili analizu, multifunkcionalnu analizu u kojem smo utvrdili ove glavne utjecaje, a onda i mjere kojima ćemo prevenirati, odnosno jačati društvo, odnosno stvoriti otpornost na klimatske promjene. Ključna mjera? Ima više mjera, ali... Što je po vašem mišljenju najvažnija mjera? Znanje. Znanje? Mi smo imali interesantno u strategiji, ćete vidjeti, imamo horizontalne mjere kao preduvjet da se uopće apsorbiraju nova znanja, nove spoznaje i nove prakse upravljanja vodnim sektorom, upravljanja energetikom, upravljanja šumama, su potrebna znanja. I mi smo stavili tu kao jednu horizontalnu mjeru ulaganje u jačanje kapaciteta i kompetencija ljudi u Hrvatskoj koji se bave i rade u tijelima koji donose odluke, ne bili mogli te mjere provoditi na pravi način. Tako da smo imali cijeli jedan program, isto tako jako htjela bih istaknuti s obzirom da su ovdje znanstvenici za stolom. Dobro. Dakle, uočili smo potrebu da se akademska zajednica u Hrvatskoj više uključi u donošenju rješenja koji su primjenjivi za Hrvatsku. Znači, ono što je dobro za neku drugu državu na drugoj geografskoj širini nije isto za Hrvatsku. I mi smo cijeli jedan set projekata financirali od kojih su mnogi donijeli vrlo korisne rezultate koji su primjenjivi za otpornost na klimatske promjene. Slušaju li političari dovoljno savjete akademske zajednice? Evo pitanje za vas dvoje za kraj ove večerašnje emisije. Pa ja mogu reći da sam u više navrata bio na skupovima koje su organizirali političari da su slušali što sam imao za reći. E sad, koliko je to dalje implementirano, slušajući kolegicu iz ministarstva, ja bih rekao da u velikoj mjeri jest. Ne? Međutim, moglo bi se i bolje. Imam, recimo, Hrvatska akademija je prije par godina dala jednu izjavu o klimatskim promjenama i tamo je dvije stvari. Htjeli ste ono da se kaže nešto, jel? Istaknula je dvije stvari. Jedna se odnosi na prilagodbu, druga se odnosi na ublažavanje. Kad je reč o ublažavanju, založila se jako za izgradnju mreže željeznica u Hrvatskoj. Drugim rečima da se vozimo po hrvatskoj željeznicama. Kad je reč o prilagodbi, založila se za stvaranje retencije i čuvanje te vode koja pada. Mi ćemo imati kiše, ali ne uvijek i ne svugdje. Ja? To su mjere u našim dokumentima. Da, ulažit će se u željeznice, to je istina. Da.
Osjećaju li znanstvenici određenu razinu frustracije kad vide što se zapravo događa sa ovim planetom? Osjećate li možda nekakvu ljutnju prema moćnicima koji imaju određene mogućnosti nešto promijeniti? Pa ja ne osjećam ljutnju, ja jednostavno kao znanstvenik volim ponavljati jer mislim da ponavljanje će ipak, ponavljanjem naših znanja, naših saznanja, naših rezultata će ipak dopreti do pravih ušiju prije ili kasnije. Ali ponekada malo je frustrirajuće kada se puno radi, a malo se o tome na kraju govori na nekim mjestima. Ali ja moram priznati da ipak naši rezultati budu istaknuti i mediji nam puno u tome pomažu i mi sami organiziramo različite konferencije i mislim da nas se ipak čuje. Pratit ćemo i događanja, klimatska događanja, vremenske ekstreme u 2024. Nadam se da neće biti toliko izraženi kao u protekloj godini. Hvala vam što ste bili gosti večerašnjeg Otvorenog. Hvala vam. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i laka vam noć.